Pričaj. Evo nas kod mame koju volim najviše na svijetu. Saša, mama i ja uživamo. Lijep pozdrav, Vesna. Evo, cimi ti mene. Ćao, evo nas kod Drina. Evo. Sasa, to je dosta najio si se. Najio sam se, ovo je dosta. Teretina. Ćao. Majice, da vidimo majice. Što piše ovdje? Na majici. Što piše ovdje na majici? Što piše ovdje na majici?